Zadovoljstvo mi je sve vas pozdraviti u ime HNS-a Međimurja, kao predsjednik županijske organizacije HNS-a Međimurja i kao dio Sjeverozapadno-Hrvatskog regionalnog saveza HNS-a koji broji 18.000 članova. Siguran sam naravno da će ta brojka u budućnosti i rasti. Također ono što je posebno zadovoljstvo, ugostiti gotovo cijeli vrh naše stranke, stranke koja je duboko ukorijenjena u politički život Hrvatske, stranke koja je u ovom trenutku i faktor stabilnosti cijele vlade i stranka koja će sasvim sigurno, obzirom na rezultate svog rada, biti dugo važan politički čimbenik u Hrvatskoj. Jer HNS nije samo snažan na nacionalnoj razini, bez obzira na brojke, bez obzira na jedan dojam koji se često puta nepotrebno stvara, HNS je itekako jak na lokalnoj razini. A kad imate snažnu lokalnu razinu, onda se to odražava i na nacionalnu. Kad govorimo o lokalnoj razini, tu posebno moram istaknuti i Međimursku, a evo i Varaždinsku županiju, obzirom da kolega Štromar i ja zajedno obnašamo i funkciju župana jedne i druge županije i po svim parametrima, po svim pokazateljima, i to često puta govorim, kad bi cijela Hrvatska i funkcionirala po uzoru na uspostavljeni sustav u ovim županijama, onda bi stvari bile puno bolje. Hrvatska bi bila i bolja, i sretnija, i pravednija zemlja. Radimo velike projekte, trudimo se, borimo se, nisu laka vremena, ali pokazatelji nam daju dobru vjeru i nadu u jedan optimizam i u svjetlo na kraju tunela. Sinergija onoga što radimo na lokalnoj razini sa ljudima u izvršnoj vlasti je izvrsna. Sasvim sigurno i ono što očekujem da do kraja mandata ove vlade ćemo realizirati i iskoristiti sve ono što smo si zacrtali u naš plan. Neke stvari smo odradile, neke stvari još moramo odraditi i prilika je ovdje sa 4 ministara Vlade Republike Hrvatske, odnosno 3 ministrice i jednim ministrom i prvom potpredsjednicom Vlade, razgovarati o aktualnostima koje su vezane i za Međimursku županiju, koja je uvijek jest i do kraja mandata sasvim sigurno će, a i u buduće, snažno podupirati i vodstvo stranke i ministrice, ministre, sve dužnosnike na nacionalnoj razini, jer evo, naša organizacija bezrezervno stoji iza svih naših ministara i naravno da to jedinstvo stranke pokazujemo na najbolji mogući način. Svim stranačkim kolegicama i kolegama iz svih evo, nekoliko županija želim se zahvaliti na dolasku i želim im ugodan boravak u najsjevernijoj hrvatskoj županiji. Brojimo u Sjeverozapadnom savezu negdje oko 18.000 članova i to je ono kada je snagu Sjeverozapadnog saveza i govori o jačini i tog saveza. Ono što bi želio reći da svi smo svjedoci toga da se pokušava napraviti nekakvo razjedinjavanje stranke, pogotovo u ovom savezu, ali odgovorno mogu tvrditi s obzirom na sve naše sastanke organizacijske koje smo ovih dana imali i ovih mjeseci i mogu vam slobodno reći da do toga sigurno ne bude došlo, jer evo ovaj broj ljudi iza mene daje nam i ono koji su se danas okupili daje nam pravo, a i snagu da govorimo o tome da smo najjača stranka na sjevernom dijelu države. Sigurno sam da će taj regionalni savez isto tako i do sad voditi glavnu riječ u nekim našim projektima iza kojih stoji HNS općenito. Nama je želja da se ujednačimo, da budemo jaki na cijelom teritoriju Republike Hrvatske. Mislim da to i jesmo, a to dokazujemo samo rezultatima, a puno manje anketama. U dnevnicima u zadnjih nekoliko tjedana vidite da se otvaraju neki pogoni, da se otvaraju tvornice. Uglavnom se to radi na sjeveru Hrvatske. Tu je sve manje nezaposlenih i sve više onih zainteresiranih koji bi uložili svoj novac i izgradili tvornicu. I u Međimurju i u Varaždinskoj županiji gradi se nekoliko tvornica. Za to su sigurno zaslužni i HNS-ovci. HNS-ovci koji vode ne samo ove dvije županije, nego najviše općina i gradova u ove dvije županije vode HNS-ovci. I tu je jedan dobar primjer, grad Ivanec od Financial Timesa, prikazan kao jedan od najkvalitetnijih većih gradova, 10.000 stanovnika, a opet ne veći od 50.000, koji privlače, dobro privlače strane investitore.
Ta nagrada je izuzetna i opet je na sjeveru Hrvatske, a nije negdje drugdje. Ali osim toga, mi imamo uspjehe i na europskom nivou, imamo Jozu Radoša kao europskog parlamentarca, ali imamo još jedan uspjeh, a to je naša Vedrana Gujić, koja je predsjednica mladih liberala Europe. Broji 210.000 članova i ona je predsjednica. 33 države... i 58 raznih stranaka liberalnog predznaka. Mislim da je to veliki uspjeh i to dokazuje da ćemo biti jača i kvalitetnija i bolja stranka. Hrvatska narodna stranka imala odličan rezultat na parlamentarnim izborima, imala je odličan rezultat na lokalnim izborima. Postigli smo i imamo euro parlamentarca i sada smo u fazi da obilazimo članstvo, organizacije, regionalne saveze, vodstvo regionalnih saveza, županija, gradova, općina, da porazgovaramo koji su izazovi pred nama. Hrvatska narodna stranka je puna, to vidite u bojama iza nas, puna energije, optimizma, mislim da i Hrvatske u cjelini fali ta energija i optimizam i u biti to je jedan od naših i obaveza i poslova, da prebacimo energiju koju imamo, optimizam koju imamo, pa i ciljeve koji smo se zacrtali na čitavu državu, ali kako je Predrag rekao, ovo je jedan od najrazvijenijih dijelova Hrvatske. Najviše novih investitora, i to resorno mogu reći, su zainteresirani za razgovore u Međimurskoj županiji, u Varaždinskoj županiji, u Krapinsko-zagorskoj županiji. Otvaraju se gradilišta, otvaraju se pogoni i to nije slučajno. Zašto kažem da nije slučajno? Zato što je kad Ministarstvo gospodarstva raspiše natječaj za energetsku učinkovitost, za operativni program, za jamstvene fondove, onda najbrže, najefikasnije reagiraju upravo ove županije. Jer su najspremniji iskoristiti svaku šansu koju ova država, a i bilo koji drugi investitor pruži da se pomogne njihovim građanima i na to im stvarno treba čestitati. Danas nije lako funkcionirati u ovakvim teškim okolnostima, kako smo mi u državi zatekli tako teško stanje, tako i oni se bore sa svojim proračunima. Restrukturirali smo i restrukturiramo sada i vjerojatno ćemo još jedno vrijeme industriju od brodogradnje do onih svih tvrtki koje nisu tijekom zadnjih 15 godina niti investirale, a u vlasništvu su države, niti investirali u svoju konkurentnost, niti se privatizirale. Znači od brodogradilišta, Petrokemije, Imunološkog, Đure Đakovića, sve to u fazi kada su pred nama pozitivni rezultati, industrijska proizvodnja nam raste, izvoz nam raste, ja očekujem da ćemo ove godine promijeniti ove negativne trendove u zadnjih nekoliko godina i svakako dečki, svi koji ste ovdje, vrlo aktivni, profesionalni i očito da to i građani sjevera Hrvatske, sjeverozapada Hrvatske prepoznaju, možete očekivati od svojih prijatelja, ministara, članova vlade, potporu i u budućem vremenu. Svrha našeg okupljanja danas ovdje u Svetom Martinu na Muri je jačanje stranke iznutra, jačanje povezanosti stranke. HNS je, kao i što se često događa strankama koje sudjeluju u odgovornosti obnašanja vlasti, proveo 2 godine u potpunosti koncentriran na svoje poslove u Saboru, u vladi, u lokalnoj samoupravi. Došlo je vrijeme da se posvetimo i onom što je jedini način da građani Hrvatske organizirano sudjeluju u upravljanju samima sobom, dakle u politici, a to je politička stranka. Do sada nije izmišljen nijedan drugi način na koji bi se moglo veći broj ljudi uključiti u aktivno bavljenje politikom. Bez da se ljudi žele uključiti i uključe u bavljenje politikom, nema funkcionirajuće države, nema slobode i nema legitimiteta niti jedne vlasti. U Hrvatskoj u ovom trenutku vlada
relativno razočarenje politikom i nespremnost da ljudi sudjeluju bilo na izborima, bilo da se aktivno uključi u upravljanje svojom zemljom, u odlučivanje o svojoj zemlji. Jedini način da se ljudi pokrenu je oživljavanje političkih stranaka kao instrumenta. Stranke nisu sama sebi svrhom, nisu razlog da se ljudi uključe, ali jesu način da sudjeluju u odlukama za koje su pozvani sudjelovati, od gradske četvrti, mjesne zajednice, do vlade pa i Europskog parlamenta. Koristim ovu priliku da čestitam Jozi Radošu na članstvu u Europskom parlamentu, Vedrani Gujić na predsjedništvu Mladih liberala Europe, Mići Batiniću na nagradi Financial Timesa i proglašenju za jednom od najboljih malih gradova za investiranje na svijetu, Matiji Posavcu i Predragu Štromaru na rezultatima koji su postigli i u svojim županijama u preferencijalnim izborima, a naročito u podršci koju u svojim županijama imaju među ljudima s kojima rade. Vodeći se tim primjerima, smatramo da je, ako želimo da ljudi imaju utjecaja na to kako se vodi od općine do države, da to ne treba prepustiti nikakvim lokalnim, regionalnim i nacionalnim šerifima, da za to treba jačati političke stranke, jer su one način na koji ljudi mogu imati utjecaja ako se organiziraju, ako zajednički nastupaju, ako funkcioniraju kao udruge građana što i jesu, koji žele utjecati na politiku. I zato smo pokrenuli dvije paralelne akcije u HNS-u. Jedna je tim HNS, koji mi zovemo tim 40, ali je u međuvremenu već postao i 60. To nije problem. Ljudi se neki mijenjaju, ali se pokazuje da ljudi srednje, mlađe generacije žele i mogu, kad im se otvori prostor, sudjelovati u politici. I drugo je serija mini sabora, malih sastanaka, vodstava, organizacija po regionalnim savezima. Ovo je treći takav sastanak, upravo zato da ohrabrimo ljude da sudjeluju u javnom odlučivanju, da sudjeluju u javnom životu. Ovdje je samo jedan manji dio ljudi koji su danas tu. Ima ih sa narandžastim majicama i preko u sobi, vidjet ćete ih, više stotina ljudi se okupilo, tako je na svakom mjestu gdje idemo i to je naša borba za narandžastu politiku, politiku optimizma, a i politiku koja polaže račune, koja širi prostor ljudima za sudjelovanje, za participativnost hrvatske politike, a ne za bosovsko naređivanje. To je funkcija naših sastanaka i drago mi je da smo danas ovdje.